Na današnji dan rođen je Arsen Dedić. Prošlo je 5 godina otkako nas je napustio velikan i legenda hrvatske glazbe Oliver Dragojević. Na digitalne platforme stigao dvostruki album 4 asa. Hrvoje Šenjug i Bypassers predstavljaju pjesmu i spot The Circle Continues. Ono sve što znaš o meni, to je stvarno tako malo. U dvije riječi se bi stalo, kada pričala bi ti. Skladatelj, književnik, pjesnik i kantautor Arsen Dedić rođen je na današnji dan 1938. godine. Djelovao je kao skladatelj, interpret, pjesnik, producent, dirigent i svirač. Veliki dio njegova opusa čini glazba za televiziju, film i kazalište, a uglazbio je stihove poznatih književnika kao što su Krleža, Cesarić i Ujević. Dobitnik je velikog broja nagrada na području glazbe i književnosti. Vlasnik je 8 porina, a već na početku profesionalne karijere dobio je priznanje Mlado pokoljenje i Zlatno sidro za glazbeni opus vezan uz more. Nekog moraš i da sanjaš, nekog ljubiš i za njega život stvaraš. Nekog mora, neko treba da te čeka, da ti piše iz daleka i da pisma tvoja prima sad. Dvostruki je dobitnik nagrade Zlatna arena za filmsku, a trostruki za scensku glazbu na Danima satire. Neka svi mržnjom isprate nas, ali draga, život čeka, sad je čas. Arsenov je doprinos glazbenoj sceni neizmjeran. Svojim prvim studijskim albumom Čovjek kao ja popeo se na vrh ljestvice prodanih albuma, a taj album postao i prva zlatna ploča pod nakladništvom Jugotona. Diplomirao je flautu na Muzičkoj akademiji. Još kao ročnik na Splitskom festivalu izvodi pjesmu koju je napisao tijekom boravka u vojsci i osvaja prvu nagradu žirija, drugu publike i nagradu za najbolji tekst. Tijekom 80. godina prošlog stoljeća objavljuje čak 14 nosača zvuka. Surađivao je s brojnim umjetnicima, a svakako najviše sa suprugom Gabi Novak, s kojom je objavio album Arsen i Gabi. Iza sebe je ostavio 37 albuma, 30 knjiga, glazbu za 34 igrana filma i 10 TV serija i kazališnih predstava. U njegovom rodnom Šibeniku otvorena je kuća umjetnosti Arsen, multimedijalni centar u čast jednom od najvećih umjetnika ovih područja. Prošlo je 8 godina od kako nas je napustio, a njegova djela živeće vječno kao dio hrvatske kulture. Ne plači, mala moja, ima dana pred tobom. Prvi put kažeš zbogom, pa je teško, znam. Ne plači, mila moja, mnogo boljeg te čeka. Život nas kao rijeka nosi dalje sam. Sve bi da, da si tu, bare jedan tren da vičnost bude, da ti pratim tragu bez kraju. Sve bi da, da si tu,
Oliver Dragojević napustio nas je 29. srpnja 2018. u 71. godini života. Ovaj velikan i legenda hrvatske glazbe kroz više od 50 godina veličanstvene karijere jedinstvenim glasom osvojio je svijet, a njegova ostavština zauvijek će ostati upisana u povijest hrvatske glazbe i kulture. Svoju ljubav prema glazbi pokazao je još kao dijete svirajući usnu harmoniku, kasnije klavir, pa klarinet i gitaru. 1964. godine počinje svirati u grupi Batali, a nakon 3 godine nastupa na Splitskom festivalu s pjesmom Pizza Ferai, na kojoj je prvi puta surađivao sa Zdenkom Runjićem. A suradnja je rezultirala klasicima kao što su Skalinada, Malinkonija, Oprosti mi pape, Vjeruju ljubav i Molitva za Magdalenu. Uz Zdenka Runjića, Oliverovu karijeru obilježili su i autori Jakša Fjamengo i Momčilo Popadić. Fjamengo je napisao Na dalinu i Ništa nova, dok je Popadić odgovoran za Lišina, Čaj život, Vengo fantažija i Oprosti mi pape. Najprestižnije diskografske i festivalske nagrade, zatim nastupi u njujorškom Carnegie Hallu, londonskom Royal Albert Hallu, pariškoj Olimpiji te opera House u Sidneju, najbolje govore o Oliverovoj veličini. Dobitnik je glazbene nagrade Porin na prvoj dodjeli 1994. godine, koja je velikim dijelom prošla u znaku Džibonijeve skladbe Cesarica, hitom koji je 2 desetljeća kasnije proglašen najuspješnijom hrvatskom pjesmom svih vremena. U 2018. godine Oliver je dobio nagradu za životno djelo, koju su u njegovo ime primili Džiboni, Petar Grašo i Siniša Škarica. Nakon brojnih nagrada publike i struke, 23 studijska izdanja i brojnih kompilacija, jedan je od najuspješnijih hrvatskih glazbenika. Trag u beskraju naziv je manifestacije koja se održava u spomen i sjećanje na Olivera Dragojevića u njegovoj Veloj Luci. Vrhunac manifestacije očekuje nas u subotu 29. srpnja, kada će Oliverovi prijatelji i kolege glazbenici pjevati njegove najljepše pjesme, koje je ostavio u bogatom nasljeđu. Pismo moja. Dugo očekivani studijski album grupe 4 Asa stigao je na digitalne platforme. Album se pripremao godinu dana, a na njemu su radili Jurica Pađen, Vlado Kalember i Alen Islamović, uz veliku pomoć Slavka Pintarića Pište i Igora Matkovića. Album sadrži 39 velikih hitova u novim obradama i na zamislivim suradnjama. To nije bio lak zadatak, jer ako radite remake ili ponovno neku pjesmu, morate ispuniti najmanje 2 elementa. Prvi, da je napravite puno drukčije nego što je u originalu, inače nema smisla. I drugo, bolje. Jedna od uloga ovog novog albuma je i da djeca koja još ne znaju te pjesme, niti su ih čuli, možda će čut u našoj izvedbi Hajdemo u planine i reći tati kad bude u autu svira original, tata, ovo je od 4 asa, ako ovo svira. Razumiješ, ali nije to ni bitno, to je sad stvar ega, jel moje ili njegovo. Ne, bitno je da ljudi upoznaju glazbu i da se na neki način educiraju i da muzika živi što duže. Ja mislim da je muzika jedna od najvećih stvari kad se podvuče pod kožu, jako se je teško riješiti tog. Obzirom da je mjesto velikog skladatelja Rajka Dujmića ostalo prazno, trojica legendarnih pjevača odlučili su da to mjesto popune njihovi gosti. I to čak 47 njih. Na albumu se pojavljuju najveća glazbena imena, sjajni instrumentalisti, glumci, jedan dječji zbor i jedna klapa, te jedan sportaš i znanstvenik. Nekako mi se čini da ta vrsta energije koju donosi druženje srodnih duša i muzikanata, da uvijek urodi nekim
rekao sam, dobrim izratkom. Ja sam Vladu zvala da bude meni suradnik na jednom mom CD-u, to su božićni CD Kirije Eleison, izvodili smo zajedno sa klincima s Ribnjaka Radujte se narodi, snimili spot. Vlado je priznao, ali kad sam ga ja nazvala, rekao, e Maco, taman mislim na tebe. Koja telepatija, i onda je on meni rekao u stvari za ovu suradnju, tako da ništa nije slučajno. Ja mislim da je ta suradnja bila zapisana negdje gore u zvijezdama. Moja prva ljubav, Zora je, Milena, Lutka za bal i još mnoge druge uspješnice hrvatske glazbe našle su se na ovom izdanju, koje ispisuje nove stranice naše diskografije. Svaka od tih pjesama ima svoju vrijednost i to je obično, meni muzika dosta znači okruženje i stanje u kojem sam ja, kako bi mi koja pjesma bila draža ili manje draga. Tako da su to sve dobre pjesme, dobri uraci i bilo bi dobro da ostanu zabilježeni i za budućnost u toj i u drugim izvedbama. Poziv je došao od Vlade Kalembera, kojeg prije toga nisam poznavala, koji je predložio mom menadžeru i meni da snimimo pjesmu A još te volim. To također je jedna onako baš zanimljiva slučajnost, jer evo od svih pjesama iz bogatog opusa Rajka Dujmića, to je bila pjesma koju sam ja skinula sa bendom i stavili smo ju na svoju set listu jedina. Pjesme su snimane u kultnom zagrebačkom studiju Truli, a glazbenu produkciju albuma potpisuju Hrvoje Grčević, Vlado Kalember, Jurica Pažen i Alen Islamović. Ja sam generacija koja je odrasla kompletno na tom materijalu, tako da mi je jako drago. Izbilja mi je gušt svirati i s druge strane, pošto ja jesam u načelu i definiciji blues glazbenik, jako mi je drago da se trebam pomučiti staviti te pjesme u nekakav blues kontekst zbog prirode svojeg instrumenta. Znači, dijatonska usna harmonika malo je ograničen instrument, ali sve jako dobro funkcionira, tako da mi je baš čast i zadovoljstvo i sve ide onako kak bi trebalo ići. Uglavnom sam se od njih svih sa Vladom Kalemberom najviše znao iz mladosti, možda preko Ličke naše veze. Sjećam se da smo se družili jedno vrijeme. Ovoga jako dao kad je on počinjao. Sve asove, baš volim te vokale, ponaosobno svaki, sve su to pjevači s karijerama, s velikim hitovima uz koje smo svi odrastali. Ja sam možda manje to slušala ako ono još puno mlađa, ja sam živjela u nekom drugom svijetu više klasične glazbe. I ali nekako neke pjesme jednostavno znaš. Mi smo bili dovoljno blesavi da se prihvatimo tog posla i naravno sad mi nije krivo, ali to je stvarno bio rudnik u studiju ono godinu dana. I evo konačno je to, ajmo reći, gotovo i sad nadalje mi ga puštamo da živi svojim životom.